Pozdrav svima, ljudi, evo ga nešto novoga, mislim novoga, na HRT-u, na TV-u sam vidio da ima aplikaciju, vjerojatno ste vidjeli svi, zove se HRTi i koju možete skinuti na svoj smartphone i gledati sve programe kako je želite. No, nešto me muči, muči me pravila koja se nalaze u Google Playu, i koja ne objašnjavaju isto ono što se objašnjava u pravilima na njihovim stranicama. Zapravo ovo što vidimo je sve. Dok sad pogledamo kaj piše na pravilima na njihovoj službenoj stranici, imamo šest članaka. No, posebno mi je jedan pao u oko. Pogotovo me zabrinjava članak 2 koji uopće nije spomenut u trgovini Google Play. A tu je napisano, pri registraciji korištenja korisnici su dužni osigurati potpunost, istinitost, točnost podataka koje daju. To ok, dobro, znači dakle ne smijem se prijavljivati pod nekim nicknameom. I recimo, smatra se da su korištenjem HRT usluge ili bilo kojeg njegovog dijela u svakom trenutku poznati aktualni dio uvjetima korištenja, te da su ih razumjeli u cijelosti. Kako ću razumjeti u cijelosti ako nije u Google Playu napisano da se to ili da se moglo pogledati detaljno ovdje ili na nekom drugom mjestu. Dakle, i korisnik HRT usluge može biti isključivo obveznik RTV pristojbe ili član kućanstva koji redovito plaća RTV pristojbu, te prihvaćanjem ovih uvjeta korištenja u skladu s gornjim stavkom korisnik HRT usluge potvrđuje da redovito plaća RTV pristojbu, odnosno da je član kućanstva koja redovito plaća RTV pristojbu i pristaje na provjeru, pazite ovo, od strane HRT-a s tog osnova. Dakle, HRT vam može poslati nekog kod vaše kuće, da li vi plaćate ili ne. Dakle, ako se neka maloljetna osoba, recimo, instalira ovu aplikaciju na smartphone, a vi nemate pojma o tome, vi praktički možete dobiti i kaznu. Nije navedeno da ne možete, nije navedeno da možete. No, uglavnom, ovo je sumnjivo. I zašto nije to napisano u Google Playu? Zašto ima na njihovim stranicama šest članaka uvjetima korištenja, dok na Google Play aplikaciji, gdje većina ljudi zapravo i čita ono što ova aplikacija radi, ne piše ništa, apsolutno ništa o tome. No, evo ga, to je to. No, evo, koje je vaše mišljenje? Da li ste vi skinuli već ovu aplikaciju? Jeste li uopće znali za ovo? Komentirajte. Hvala.